i'm a suspect i thought lesbians were good at solving crimes it's like the one positive stereotype perpetuated by cop shows <laughs> Velma izašla na HBO Maxu i ja sam odbio pogledati uopće ovo čudo dok mi onda netko na Discordu nije rekao da ipak napravim video jer volite čuti moje mišljenje ono sam morao žutvoti svoje živce radi vas. Tako da molim vas lupite subscribe i to zvonc da opet bude normalan. Dakle ovo su kako Velma kaže njezini početci kako je uopće nastala ekipa koja je rješava misterije i ispričana na njezin način. Drogi na način. Zida. See, now if this was a show, it'd be super hot if you two kissed. You didn't mention Fred had a tiny dong? Oh, yeah, real baby carrot. And I'm gonna ride it all the way to victory. Kot pun igup i stanovni koje Okay since you know so much why am i selling drugs Um, am easy I naravno ovo You know what 420 is, right Um yeah it's code for adults who still watch cartoons Znaci ja se drugiram jel to že liš reći da mi ko i smodrasli i gledamo crtiče se drugiramo jel bi to že liš Jedino što je kod ove serije donekle dobro jest animacija koja zna biti bome odlična kada Belma halucinira, dok se ostalo je tako prosječno. I sad, da li bi vam preporučio ovu seriju? Ne, apsolutno ne! Ako imate imao ljubavi prema originalnoj seriji VARJU, onda ćete ovo zaobići i pogledati Mystery Incorporated ili čak možda Zombie Island. Dvije stvari iz Kubidula koje imaju sto puta bolje priče nego ova glupost. You're embarrassing yourself, Frederick. It's bad enough you still eat pancakes and drink non-alcoholic beverages like a baby!